Sveti Ivan u knjizi Otkrivenja, negdje na početku 4. glava, svjedoči da je nebo otvoreno. Isus je rekao da je kraljestvo Božje, kako on sam kaže, već među vama. Što dakle još čekamo? Zašto ne živimo Isusove riječi ako ih poznajemo? To je malo čudno, ne? Neki bi htjeli da se Isus kao kralj objavi, da udari šakom u stol i kaže dosta. No, takvog upravo Mesiju kralja su očekivali Židovi. Ali Isus im je rekao, slušajte, kraljestvo moje nije iz ovog svijeta. Ne smijemo zaboraviti, iako se o tome govori sve manje i manje, da na suprotnoj strani nalazi se oganj vječni, pakao. Na suprotnoj strani kraljestva nalazi se pakao. Isus dao je jasne upute svojoj crkvi, svojim učenicima, gdje se nalazi njegovo kraljestvo. Odlomak o dolasku Sina čovječjega, koji će doći u slavi na posljednji sud, najviše opisuje kakav je Isus kao kralj, ali isto tako opisuje taj odlomak kakvo je njegovo kraljestvo i kako on vlada u svome kraljestvu. Taj odlomak pokazuje kakav je kralj, gdje je Bog i kako ga možemo pronaći. Upravo tome bih htio nekako na današnji dan, na dan Krista kralja, na tu svetkovinu i posveti ovo razmatranje i pitati se kako možemo pronaći Boga, na koji način. Nadalje saznajemo kakvi bi trebali biti učenici u Kristovom kraljestvu, odnosno kakvi bi mi trebali biti u njegovom kraljestvu i kako trebamo služiti kralju. To nije samo još jedna prispodoba, nego konkretne Isusove riječi. Gdje se ovaj odlomak nalazi u evanđelju? Sad je vrlo važno pogledati kontekst. Što se tada događalo u Isusovom životu? Odlomak se nalazi pri kraju Isusova puta u Jeruzalem. Zapravo tu će Isus uskoro umrijeti na križu. Isus gotovo posljednji put naučava prije svoje smrti. Govori posljednje svoje riječi, okuplja posljednji put svoje učenike. Sve to prije njegove smrti. To je posljednja Isusova propovijed, ajmo tako nazvati, koja objedinjuje sve što je do sada Isus izgovorio. U tom govoru prepoznajemo Isusa kakav je on. Svaka rečenica, svaka usporedba, njegova posljednja govora otkriva se u sljedećim danima prije njegove muke. Da, točno. Isus u tekstu govori o sebi kakav je on. Zato je više nego njegov govor, više nego simboličan govor. Taj govor sadrži istinu, taj govor je ispunjen njegovom prisutnošću. Isusovu propovijed potvrđuje njegov život, a osobito posljednji trenuci njegova života. U stvari, kad čitamo Matejovo evanđelje 25. glavu, koju možemo i pročitati u opisu dole, ispod ovog videa, ali isto tako i čuli smo pretpostavljeno na svetoj emisiji, to evanđelje se čita u godini A, Matejevo evanđelje, u tom odlomku, u razlučivanju jaraca od ovaca, što čini pastir, upravo Isus govori o sebi. To je on. Zato što za trenutak, u stvari, Isus će stići u Jeruzalem. On će biti baš ovdje u Jeruzalemu, došljakom. On je stranac iz Galileje. Prema tome svi su gledali Galilejce kao strance, došljak. On tu nema svoje kuće, zato je stranac. Isus će uskoro biti u zatvoru. To će se nekako, tu će se zapravo fizički potpuno iscrpiti, oboljet će, ajmo tako reći. U zatvoru će postati gladan, u zatvoru će postati žedan, u zatvoru u stvari postat će gol i doduše potvrđuje dalje tekst da na križu Isus sam kaže, žedan sam, na križu je bio gol. I svaka riječ koju Isus izgovara nije teorija. To nije tako da Isus ispričao tu neku priču, slušajte, pomozite jadnima, bijednima, golima, strancima, pomozite njima. Ne, Isus pričao o sebi. Dakle, to nije teorija, to već je praksa, to je život. On svako stanje o kojem govori
potvrđuje svojim životom. Sve to je Isus prošao. Isus ne koristi simbolizam ili neku razgrađenu alegoriju kako bi potaknuo na humana djela. Nažalost, mnogi tako misle i kažu kako je dovoljno činiti dobra djela i to je dovoljno i to je sve. Isus skreće pozornost kako će on sam to sve proći, sve o čemu govori. On je u tome. Na posljednjem sudu Isus će nam se pokazati kao kralj. To je istina. U slavi svojoj. Ali on će se pokazati kao kralj u obliku stranca, čovjeka u zatvoru, oboljelog, gladnog, žednog i nagog. I tako će izgledati njegova slava. Naravno, slava Božja je slava Božja, o kojoj možemo saznati i pročitati u knjizi Otkrivenja. Ali danas Isus nam o tome govori. Njegova slava će biti u obliku stranca, čovjeka u zatvoru, oboljelog, gladnog, žednog i nagog. Kad sin čovječi sjedne na prijestolje svoje slave, sudit će nas kroz ta konkretna kraljevska iskustva. Njegova slava je križ i smrt. Isus je molio Oca da ga proslavi, kako čitamo u Evanđelju po Ivanu, to je ta velikosvećenička molitva Isusova 17. glava. Isus još prije toga doziva Duha Svetoga da siđe na učenike, na apostole, a onda blagoslivlja cijelu svoju crkvu, blagoslivlja i moli svoga Oca, našeg tatu, tata, molim te za sve. Kakva je to proslava? Kakva je to slava? Jer Isus kaže, daj Ojče, proslavi me. Isus ne govori samo o uskrsnuću nakon smrti ili o samoj smrti kao o svojoj slavi. Isusova slava i kraljevanje sadržana je također i u samoći, u bolesti, u gladi, u žeđi, u trpljenju. U tim svim trenucima kada je čovjek odbačen od drugih. Tu se sakriva njegova slava. Čovječe, jel čuješ? Tu. Kada ti kažeš da ne možeš, on kaže, ja tu kraljujem, tu sam. I to znači da je kraljevstvo Božje među vama. I nebo je otvoreno. Isus se ujedinjuje s onima koji sve to prolaze. Kao da želi reći, tu sam, s tobom sam. I tada kada ti je najteže i tada kada kažeš više ne mogu. Milosrđe koje trebamo darovati ljudima oko nas nije pitanje morala. Ne znači to da samo trebamo, kao što rekoh malo prije, pomagati ljudima, nego to je odgovor na Božju dobrotu i milosrđe. Bog nam je darovao talente ili mne. Mi smo naučili na te talenta, ali postoji i druga priča, isto Isusova, samo drugi evanđelist opisuje, i on govori o mnama. To znači, ti talenti i mne, to su dobro kojim nas Bog daruje. I sve što dobivamo od Boga, njegovo milosrđe, milost, strpljenje, ljubav, iako to se sve sadrži u milosrđu, rahim, hesed, upravo to su talenti, tako kaže sveti Augustin. Prema tome, jedini odgovor koji trebamo imati je vratiti ono što smo dobili od Boga. To nije tako da vraćamo nešto od sebe, nego darujemo ono što smo dobili od Oca. Opis Kristova kraljestva ne sadrži izgled kraljevske palače ili, ne znam, njegova dvora, dvoranina i tako dalje. Opis kraljestva sadrži isključivo prijestolje na kojim su bolesni i odbačeni. Isus dolazi sada, bez obzira što radiš, dolazi tijekom mise i kaže, gladan sam. Smisao pomoći drugima sadržan je u Kristu kralju. Osnažen Isusom, možeš i trebaš naravno se darovati drugima, biti s njima. Inače, golotinja u Bibliji označava stid i grijeh. Često se ljudi tako osjećaju nakon grijeha, stide se. Možda bi željeli pripasti nekoj zajednici, možda bi željeli biti sa svojima, upoznati prijatelje. Možda ima takvih ljudi pored tebe, zato ih odjeni. Odjeni ih sobom, odjeni ih svojim vremenom, budi s njima. Za kršćane ovaj odlomak je vrlo važan. Sveti Augustin na različitim mjestima komentirao ga je, kako kaže Papa Benedikt XVI, 300 puta. No, taj odlomak u zburkanom valovlju ovoga svijeta pokazuje gdje je Bog i kakav je Bog
i gdje ga možemo naći i kakvi mi trebamo biti. Na posljednjem sudu Isus će nas pitati jesi li me naša u onima o kojima sam ti govorio. Kreni, obrati se, daruj, jer si sve dobio.